narednih bi mjesec dana dimnjačari osim standardnih usluga trebali krenuti nadzirati i kontrolirati ložišta pomoću posebnih mjernih uređaja. Jer više nije dovoljno samo čistiti, treba sad vršiti i mjerenja. Znači s tim mjerenjima se puno više sazna stanju dimnjaka i znači zagađenje okoliša i da se ne truje normalno ljudi. Jer ljudi imaju izvedene ta trošila svakak. Ako se truje on, truje se i drugi. Trebao bi se tako podignuti standard sigurnosti i zaštite okoliša, a nadaju se dimnjačari da će građani za promjene imati sluha kako bi se smanjio broj prijava u odnosu na proteklu godinu. Prošle godine smo imali, 2017. godine, 291 prijavu od strane osoba od strane dimnjačara. Isto toliko smo mi opomenu, odnosno obavijesti poslali od strane našeg komunalnog redarstva prema tim građanima. Nažalost možemo kazati da se oglušilo 13 građana i protiv njih smo bili prisiljeni podići obvezni prekršajni nalog. Uskoro će biti objavljeni novi cjenik koji neće previše odstupati od dosadašnjeg, koji se nije mijenjao već 13 godina.